Većina naših ljudi koji su došli u Njemačku napravila je to što je trebalo. Našla posao, platila račune, pomogla obitelji. Ali postoji jedna stvar o kojoj nitko ne priča otvoreno. Puno tih istih ljudi nakon 5, 10, 15 godina ovdje i dalje nema osjećaj da zapravo živi. I to nije slučajno. Danas pričamo o 7 navika koje Balkanci u Njemačkoj godinama nose, a koje ih polako i nevidljivo koštaju novca, zdravlja i vremena i mira. Prva stvar koju bih rekao je da Balkanci pretvore život samo u posao. Naravno, nitko ne dolazi u Njemačku da bi ljenčario, to je jasno. Ali postoji razlika između čovjeka koji radi da bi živio i čovjeka koji živi samo da bi radio. Puno naših ljudi upadne u drugi scenarij bez da uopće primijeti. Uvijek još jedna smjena, još jedan vikend, još malo da se nešto skupi. A onda jednog dana čovjek zastane i shvati da mu je prošlo 10 godina, a jedino što može reći za to razdoblje je pa ja sam radio. Njemačka ti vrlo lako pojede godine, a da toga nisi ni svjestan. Na drugom mjestu bi stavio činjenicu da se ignorira znanje jezika, njemačkog jezika, sve dok ne bude kasno. Ne pričamo o savršenom jeziku njemačkom, to niko ne očekuje. Ali ima nešto što se dogodi ljudima koji godinama žive ovdje i svjesno izbjegavaju ozbiljno koristiti jezik. I onda postanu ovisni o susjedi koja govori bolje, o djetetu kojemu mora prevoditi, o kolegi koji mora zvati umjesto njih. I sve to funkcionira dok ne dođe pravi problem. Ne znam, otkaz, bolest, razvod, papiri. I tada umjesto da se bore za sebe, moraju čekati da netko drugi to napravi za njih. I onda čovjek nakon 10 godina života ovdje i dalje nema osjećaj da potpuno kontrolira vlastiti život. Koliko puta do sada ste čuli, ma ne treba mi, šta će mi, radim s našima i tako dalje. Onda kad se pojave problemi, onda zovi druge u pomoć. A i već smo govorili u prijašnjim videima koliko je znanje jezika važno i da vas može dovesti do kvalitetnije poslovne pozicije, naravno, a samim time i kvalitetnih života. Na trećem mjestu bi stavio gluma uspjeha pred ljudima dole u domovini. Ovo je neka naša klasika, svi je znamo. Puno ljudi ovdje zapravo živi puno skromnije nego što to pokazuje dole. Radi se prekovremeno, štedi se, jede se doma, nema restorana, ne ideš vani, ali kad se ide dole, mora sve izgledati savršeno. Novo auto, nova odjeća, frizura, izlasci, priče o plaći. I polako, bez da to čovjek i planira, troši više energije na održavanje te slike nego na neki svoj vlastiti unutarnji mir. Kupuju se stvari koje ti ne trebaju da bi impresirao ljude koji u biti ne pitaju te kako si. Znate već koje je dole pitanje. Kad si došao i kad ideš. Dalje, ne planira se šta će se raditi ili kako će se graditi budućnost, kako će izgledati za 10 godina. Ovo je točka koju većina naših ljudi uhvati ih potpuno nespremne. Pitanje nije što ćeš raditi sljedeći tjedan. Pitanje je što ako za 5 godina više ne možeš raditi isti posao. Što ako te tijelo ne može više pratiti. Što ako firma krene nizbrdo? Puno naših ljudi dobro zarađuje, ali rijetko ko od toga gradi nešto. Nema rezerve, nema plana, nema razmišljanja, čast izuzecima, ne razmišlja se dalje od sljedeće plaće. Onda tek ljudi nakon 50. shvate koliko im je godina prošlo bez nekog ozbiljnijeg plana. Naravno, kao i u svakom videu, uzmite sve ovo sa rezervom, nije standard, nije sve crno-bijelo, nego se može desiti kao nekakav obrazac koji se ponavlja kod određenog broja, a ne svi. Nadalje, taj život unutar nekog našeg dijasporskog balona, naši kafići, naša glazba, naši vijesti, naše. To je ugodno i razumljivo.
posebno na početku. Ali imate ljude koji su ovdje 15, 20, više godina, koji u biti ne znaju ništa o društvu u kojem žive, ne znaju kako funkcionira sustav, ne poznaju nikoga izvan tog dijasporskog miljeja, ne razumiju kulturu koja ih okružuje. I onda se dogodi taj osjećaj čuda da nisi ni tamo, a nisi ni ovdje. Negdje između, ni na nebu, ni na zemlji. I nigdje se ne osjećaš potpuno da kažeš tu sam doma. 6. što bih rekao, mijenjaju se poslovi umjesto da se mijenjaju navike. Svake godine, svake 2 godine ista priča, nova firma, nove kolege, nova očekivanja i uvjerenje da će ovaj put biti drugčije. Jer ako je čovjek stalno umoran, nezadovoljan i pod stresom, promjena firme često ne promijeni puno. Tako se godinama vrtiš u krug, a napredak koji je čekao da se nešto promijeni, nikad se ne dogodi. I na samom kraju stavio bih da se stalno odgađa život. Ovo je možda najbitnija i najskuplja stvar svega. Uvijek je još samo malo, još samo ova godina, još samo da se nešto sredi, još samo da dijete odraste, dok roditelji, dok ih ne ispratim, dok čovjek čeka taj jedan dan, događaju se stvari koje se ne mogu vratiti. Djeca odrastu, roditelji ostare, prijatelji se raziđu, energija ode. I tek tada čovjek shvati da je cijelo vrijeme živio kao da pravi život tek treba da počne. Većina nas nije došla u Njemačku zbog luksuza. Došli smo zbog sigurnosti, zbog djece, zbog normalnog života. No postoji ta zamka u kojoj dosta ljudi upadne, radiš, odgađaš, čekaš i misliš da će jednog dana sve to imati smisla. I onda shvatiš da je jako puno vremena prošlo, a da ti ne znaš u biti gdje si. U kojoj se od ovih 7 stvari možeš pronaći? Šta misliš da naši ljudi u Njemačkoj najčešće propuštaju? Piši ovdje u komentarima. Sigurno si ti ili nekog kog znaš prošao barem nešto od ovoga ako gledaš ovaj video. Do sljedećeg, veliki pozdrav!